U hrvatskoj javnosti uporno se plasira priča o ogromnim sredstvima iz europskih fondova koja su isplaćena poljoprivrednicima, a da unatoč tome nema nikakve ozbiljne proizvodnje, odnosno njezina povećanja. U Hrvatskoj, nažalost, čak 70% EU sredstava namijenjenih za poljoprivredu i ruralni razvoj nije otišlo u poljoprivredu i ruralni razvoj, nego je otišlo prema projektima povezanima s javnim sektorom koji ne donose novostvorenu vrijednost, niti neophodno potrebna radna mjesta za egzistenciju i opstanak stanovništva u ruralnim prostorima. Ogromna sredstva upotrebljena su u neproizvodne svrhe, uređenje zgrada, trgova, ureda ili pak preplaćivanje softvera. Pa tako imamo slučaj od prije 2 tjedna kad je bivša ministrica Plenkovićeve vlade Gabrijela Žalac platila softver koji je koštao realno niti 3 milijuna kuna, čak 13 milijuna kuna, 100% sredstava za to povučeno iz konkurentnosti i kohezije programa tehničke podrške. Ista je uhićena na temelju traženja Europskog ureda javnog tužitelja. Očito je osnovni motiv za korištenje europskih fondova u Hrvatskoj politički opstanak sadašnje vlade, kupovanje biračkog tijela i ubiranje provizije od izvođača koja pojedincima donosi ogromne dobiti, kao što vidimo. Očito ima još puno poslova za EPP-a.